Europski parlament usvojio je izvješće o inicijativi koja će omogućiti da se na javnim mjestima diljem Europske unije postave 1000 besplatnih bežičnih pristupnih točaka internetu. Prijedlog je da se do 2020. u središtu javnog života svakog sela i grada u Europi osigura besplatan pristup bežičnom internetu. Trenutni proračun namijenjen za inicijativu iznosi do 120 milijuna eura do 2020. a ona će doprinijeti internetskoj povezanosti između 6 i 8 tisuća gradova i općina. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježene su 24 prometne nesreće. Radi se o 11 materijalnom štetom i 13 ozlijeđenim osobama, u kojima je jedna osoba teže, a 14 ih je lakše ozlijeđeno. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 620 represivnih mjera. Dubrovački simfonijski orkestar najavljuje sljedeći koncert Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovnik u pozno ljeto, koji će se održati sutra u atriju Kneževa dvora. Orkestrom će prvi put ravnati dirigent Mark Tardue, a kao solistica će nastupiti pijanistica Jasminka Stančul. Početak koncerta je u 21 sat, a na programu su Mozartov klavirski koncert broj 9 u S-duru i Bizetova simfonija u C-duru. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati magazin Deutschwelle televizije na hrvatskom jeziku Europa u fokusu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.